danas vjeli spominjati, niti smijemo još nekih 40 sekundi. Samo se ovaj zapti smijekaj da evo, večeras smo ovdje i kako bi rekao Mate Kapović, ne znam gdje, vjerojatno bi rekao, nemam pojma šta se zbiva, ali da mi je neko rekao da ćemo biti ovdje prije godinu dana, rekao bih da nije normalno. Došli smo do ovog zajedničkim radom, prije svega moram zahvaliti svoje radničkoj partiji, radničkoj fronti, stranci koja je direktno demokratska, u kojoj su svaki član jednako vrijedan, u kojoj sve odluke donosimo glasanjem i to skupštinskim glasanjem gdje niko nije vrijedniji od drugih. Svi znamo ovdje da je ponedjeljak novi dan u kojem radimo sve stvari koje smo radili i do sada i ništa se neće promijeniti. Naša borba nije samo izborna borba, naša borba je borba na ulici, borba na prosvjedima, borba u štrajkovima, borba s radnicima, borba sa umirovljenicima, sa obespravljenim. Mi smo s narodom i to obespravljenim narodom. Ono što smo sada vidjeli, 1,11%, to su hrabri ljudi u ovoj zemlji. To su ljudi koji su odlučili da neće glasati za manje zlo. Takvih ljudi će biti sve više. Demokratski socijalizam 21. stoljeća znači da ćemo zapaliti plamen koji će povesti ljude da budu hrabri, da budu odlučni, da stanu iza ideje o boljem i pravednijem društvu, društvu jednakih u kojem će svi imati zadovoljene temeljne životne potrebe, besplatno i javno dostupno obrazovanje, besplatno i javno dostupno zdravstvo, stanovanje za koje se ne treba ući dužničko ropstvo i normalnu prehranu. Danas je to ljudima u ovoj zemlji, mnogima, onemogućeno. Hvala vam svima što ste stali iza ove ideje, što ste stali iza mene, što ste stali i hrabro rekli da je nakon 30 godina devastacije dosta i da je potrebno reći i onoj lažnoj ljevici i desnici koja nas baca u svjetonazorski mrak, da je toga dosta. Idemo dalje.